Izvještajem o izvršenju budžeta općine Teočak za period januar-juni ove godine, prihodi i primici iznosili su nešto više od milion maraka, što je za oko 5% više u odnosu na plan. Korigovanim planom predviđeno je povećanje budžeta na ukupan iznos od 2233 konvertibilne marke i odnosno prvobitni plan budžet će biti veći za nekih 16%. Kada je u pitanju rashodovna strana, možemo reći da će većina ovih sredstava koje se pojavljuju kao višak biti utrošena za kapitalna ulaganja. Izdvojit ćemo unutrašnje, odnosno vanjske uređenje sportske dvorane, izgradnju parkinga koji se nalazi u neposrednoj blizini i za tu namjenu će biti izdvojena dodatna sredstva od nekih 130.000 konvertibilnih maraka. Također dodatna sredstva od oko 60.000 konvertibilnih maraka su planirana za asfaltiranje lokalnih puteva i iznos od oko 30.000 konvertibilnih maraka koji će biti namijenjen za završetak projekta ulične rasvjete na potezu od zgrade MUP-a do sportske dvorane. Rashodi su ostvareni u iznosu od oko 830.000 maraka i kreću se u okviru plana za ovu godinu, istakao je predsjedavajući vijeća Nusret Đuzdanović. Vijećnici su razmatrali i usvojili odluku o izmjenama i dopunama budžeta za ovu godinu. Vijećnici općinskog vijeća Teočak usvojili su i odluku o osnivanju dvije poslovne zone u Janji i Bilalićima, a sve u cilju unapređenja poslovnog ambijenta i stvaranja preduslova za ulaganja i otvaranje novih radnih mjesta.